Evo ovdje u klipu rješavamo dva zadatka, u pitanju su složenije jednačine sa razlomcima, pa ajde da vidimo kako bi se to rješavalo i koji je pristup. Uvijek u jednačinama najbolje je prvo pretvoriti mješovite brojeve, decimalne brojeve, znači sve pretvoriti u razlomak, pa ajde da krenemo od prvog zadatka. Prvo ću da pretvorim ovu četvorku, odnosno 4 cijela u 4/1, znači 4 jednine. Puta, u zagradi imamo x minus 3/5. Jednako je i 1,1/2, znači 3/5. Tako 1 puta 2 plus 1, 3/5. Sada dolazimo do onog dijela koji je problematičan, a taj bi bio sljedeći. Na lijevoj strani imamo dvije operacije, puta i minus. Vidimo da ovdje, ako bi gledalo matematička pravila, da prvo moramo da riješimo zagradu. Znači, zagrada sama po sebi ima prednost. Međutim, u ovoj zagradi mi ne znamo umanjenik, znači ne znamo x. Odnosno, ne možemo da izračunamo samu vrijednost zagrade, ali to ne znači da možemo da odstupimo od matematičkih pravila pa da računamo nešto drugo. Znači, ta zagrada sama po sebi ima prednost i ona bi morala prva da se radi. Pošto ne možemo, kažem, da izračunamo, mi tu zagradu proglasimo za novu nepoznatu. Znači, ovo što sam ja podvukao, znači zamislimo da umjesto toga nam stoji nepoznata x. To znači da nam piše 4 jednine puta x jednako je 3/5. Taj novi x, nova nepoznata, bi bio u stvari drugi faktor. Prvi faktor bi bilo 4 jednine, a proizvod bi bilo 3/5. Kako dobijamo nepoznati faktor? Pa faktor dobijamo, znači, po pravilu, znači da je faktor jednak proizvod podijeljeno sa drugim faktorom. Ajmo to sada da primijenimo. Znači, taj naš faktor, odnosno nova nepoznata, je x minus 3/5, nju prepišem, a ona će biti jednaka proizvod podijeljeno sa faktorom. Proizvod je 3/5, podijeljeno sa faktorom ovim prvim, to je 4 jednine. Sad na desnoj strani ja mogu ovo dijeljenje da izračunam i to i napravim. Prebacim u recipročnu vrijednost, znači bit će puta umjesto podijeljeno, a recipročna vrijednost je 1/4. Pogledam u ovom množenju da ovo mogu da skratim, unakrsno ne mogu, pa pomnožim. I to bi bilo 3 puta 1, 3, 2 puta 4, 8. Sada određujemo x, znači ovu našu stvarnu nepoznatu. Ova naša nepoznata x je umanjenik, a umanjenik dobijam po pravilu, znači umanjenik će biti jednak, znači pravilo glasi umanjilac plus razlika. To znači da je x jednak, umanjilac plus razlika, umanjilac je 3/5, plus razlika je 3/8. I sada svedem na zajednički, od 5 i 8 zajednički će biti 40, a u brojovicu proširim, znači bit će 40 podijeljeno sa 5, 8, sa osmicom proširim ovaj brojovac 3, a 40 podijeljeno sa 8 je 5, isto proširim ovu drugu trojku, što bi u konačnom davalo da je x jednako 8 puta 3, 24 i ovih 15 je 39/40. Što je i konačan rezultat, jer ne možemo pretvoriti u mješoviti i ne možemo skratiti. Ajmo da vidimo drugi zadatak. Isto ću prvo da pretvorim. Prvo imam 6,25, znači ovo ćemo da pretvorimo u razlomak. 6,25 bi bio razlomak 625/100. Zbog čega kroz 100? Jer je ovdje u decimalnom broju dvije su decimale, 25, znači dvojka i petica, i zato ide dekadna jedinica 100, znači sa 2 nule. Mogu ovo da skratim. Skratiš sa 25, pa 100 podijeljeno sa 25, to je 4, a 625 ću posebno da podijelim sa 25, 62 sa 25 ide 2 put, 2 put 25 je 50, to je 12, spustimo ovu peticu i 125 podijeljeno sa 25 ide 5 puta.
5 puta 25 je 125. To znači 25 kroz 4. I sada ćemo da pređemo na rješavanje. Znači imamo ovdje da je decimalan broj u stvari jednak razlomku 25 kroz 4. Minus 1,1 je 3 polovine. Podijeljeno sa x jednako je, a 4,1 je 13 trećina. Znači 4 puta 3 12 i plus 1 13. E sad vidimo ovdje, isto kao malo prije, da bi prednost, znači na lijevoj strani jednačine, imalo dijeljenje. Znači ono se mora prvo raditi. Ali ga ne možemo uraditi jer nam je nepoznat ovdje djelovac, znači x je na mjestu djelovca, ne možemo da podijelimo. Nepravilno bi bilo ovdje oduzeti, na primjer, ovo na početku, jer po redoslijedu operacija to nije tačno. Tako da ovo dijeljenje, umjesto njega mi zamislimo da nam stoji nepoznata, znači neka stoji tu x umjesto ovoga kompletnog dijeljenja. Znači to u prijevodu znači da ovdje u stvari nam piše 25 četvrtina minus x jednako je 13 trećina. Ta nova nepoznata je u stvari umanjilac, tako, na drugom mjestu je u oduzimanju, a umanjilac dobijem po pravilu umanjenik minus razlika. Taj umanjilac, odnosno ta nova nepoznata, prvo je prepišem, a umanjenik minus razlika znači 25 četvrtina minus razlika 13 trećina. Sad ovo izračunam. Znači ovo oduzimanje, zajednički je 12. Biće 12 podijeljeno sa 4, 3. Trojka proširuje 25, a 12 podijeljeno sa 3 je 4 i četvorka proširuje 13. Sad ćemo vidjeti koliko je ovo. Znači 3 puta 25 će biti 75, a 4 puta 13 će biti 52. Znači 75 minus 52 će biti 23 kroz 12. Ovdje nam je x, znači ova naša nepoznata, stvarna nepoznata, ona je djelilac, a djelilac dobijemo po pravilu dijeljenik podijeljeno sa količnikom. Znači x je jednak, dijeljenik to je 3 polovine, podijeljeno sa količnikom 23 kroz 12. Opet recipročna vrijednost puta 12 kroz 23. Ovdje možemo nakrsno skratiti 2 i 12. Ostane 6 od 12 i od dvojke jedinica. I sada pomnožimo, 3 puta 6 će biti 18 kroz 1 puta 23 je 23. Evo i time su riješeni ovi zadaci, odnosno ove složenije jednačine.